Na mjestu srednjovjekovne utvrde u Gornjoj Stubici nalazi se dvorac Oršić iz 18. stoljeća, koji je dao sagraditi grof Krsto Oršić, pripadnik stare hrvatske plemičke obitelji i njegova bogata supruga Josipa, rođena Zihi. Danas je u tom velebnom zdanju smješten Muzej seljačkih buna, osnovan i otvoren za javnost povodom obilježavanja 400. godišnjice Velike seljačke bune iz 1573. godine. Stalni postav muzeja, osim seljačke bune iz 1573. godine, prikazuje razvoj feudalizma na području sjeverozapadne Hrvatske. U kapeli dvorca i nekadašnjoj sakristiji postavljena je stalna izložba sakralne umjetnosti Hrvatskog Zagorja. Dvorac Oršić u Gornjoj Stubici je barokni dvorac kojeg je 1756. godine podigao grof Krsto Oršić, član plemičke obitelji Oršić na mjestu starije srednjovjekovne utvrde. Obitelj Oršić potječe iz Like, ali je već dugo vremena u ovim krajevima. U izvorima se prvi put spominju 1420. godine. Postupno se uzdižući u plemičkoj hijerarhiji, stekli su godine 1675. barumstvo, a 1744. grofovstvo. Članovi obitelji vršili su visoke državne i vojne dužnosti, baveći se politikom, teologijom, kulturom, mecenatstvom i drugim djelatnostima. Dvorac Oršić građen je 1773. godine u baroknom stilu u obliku slova L. Prvi vlasnik i investitor bio je Krsto Oršić II., general bojnik Austrijske države, koji je sudjelovao u sedmogodišnjem i nasljednom ratu između Pruske i Austrije, te kako se u tim ratovima istaknuo, dobio je čin. Poznato je da su preci Krste II. Oršića bili u srodstvu sa Franjom Tahijem iz Podsuseda i da su apstinirali od vojne protiv ustanika Matije Gupca. Krsto II. Je završio svoju karijeru kao podžupan zagrebački. Dvorac Oršić bio je privatna rezidencija do 1924. godine, kad su ga napustili posljednji Oršići. Neko vrijeme dio prostorija dvorca služio je kao osnovna škola, a njime se koristila i lokalna seljačka zadruga. U dvorcu i danas postoje originalni dokumenti Oršićev gornji list iz 1820. godine te zemljišni list iz 1770. godine. Kapela u dvorcu Oršić građena je paralelno sa samom zgradom 1756. godine. Kapela je jednobrodni prostor svođen češkim svodom sačuvanih zidnih slika u oltarnom dijelu nastalih u drugoj polovici 18. stoljeća. A danas se tamo nalazi Muzej crkvene umjetnosti Hrvatskog Zagorja. Slikana arhitektura atribuirana je poznatom baroknom majstoru Antonu Lerchingeru. Grof Krsto II. Oršić, hrvatski velikaš, vojskovođa i visoki državni dužnosnik, rođen je kao sin baruna Bernarda III. Oršića i njegove supruge Ane Oršić, rođene Patačić. Školovao se u Bolonji i Beču, ali je 1741. prekinuo bečki studij prava i posvetio se vojničkom pozivu. U svojoj dugoj karijeri časnika Habsburgske carske vojske sudjelovao je u više ratova i u velikom broju bitaka. Tijekom života obavljao je i vršio i druge državne dužnosti, pa je između ostalog bio prisjednik Banskog stola u Zagrebu i veliki župan Zagrebačke županije. 1744. godine Krsto Oršić dobio je od austrijske carice i hrvatsko-ugarske kraljice Marije Terezije Habsburške naslov grofa. Krajem 60. i početkom 70. godina 20. stoljeća dvorac je potpuno obnovljen i u njegove prostore smješten je Muzej seljačkih buna. Stalni postav Muzeja seljačkih buna pokazuje cjelovitu sliku povijesnih, društvenih i kulturnih zbivanja na zagorskom prostoru od srednjeg vijeka do sredine 19. stoljeća, odnosno službenog ukinuća kmetstva 1848. godine. Raznolikost etnografske, povijesne, arheološke i umjetničke baštine Hrvatskog Zagorja, te ljepota i raskoš dvorca Oršić predstavlja neprocjenjivo bogatstvo hrvatske kulturne baštine.
Dvorac Oršić izgrađen je u 18. stoljeću na mjestu nekadašnje srednjovjekovne utvrde Kaštela Samci, tako da su pojedini dijelovi dvorca inkorporirani u stariju arhitekturu. Utvrda Samci datira iz 12. stoljeća, a ostaci zidina vidljivi su i danas.